Definisanje i uređenje granice je i dalje otvoreno pitanje u odnosima Bosne i Hercegovine sa Hrvatskom i Srbijom. Sa Hrvatskom Bosna i Hercegovina ima potpisan sporazum o identifikaciji granice, ali nikada nije došlo do njegove ratifikacije jer su se u međuvremenu pojavila određena neslaganja, posebno oko granične linije oko Neuma i na rijeci Uni. Sa Srbijom stanje je još lošije. Sela Međuriječje i sastavci, koja se nalaze između srbijanske općine Priboj i BH općine Rudo, pripadaju Bosni i Hercegovini, ali su u potpunosti okružena teritorijem Srbije. Kroz općinu Rudo prolazi i 12 km pruge Beograd-Bar. Iz Beograda je upućena inicijativa da se dio teritorija, pa čak i cijela općina, zamijeni za drugi, ali nije precizirano koji. Za općinu Rudo i Bosnu i Hercegovinu to je neprihvatljivo. Pored ovog, izvjesno je da će biti sporani teritorije oko hidroelektrane Zvornik i Bajna Bašta, koje pripadaju Srbiji, ali i presjeca granica tokom rijeke Drine. Ova i druga sporna pitanja su na čekanju, jer dvije zemlje još nisu ni počele rješavati problem granice duge 391 km. Stajalište Bosne i Hercegovine da treba izvršiti identifikaciju granice i zaključiti sporazum o identifikaciji. Srbijanska strana predlaže da se istovremeno s identifikacijom granice izvrši korekcija granice. Dakle, da se ona identificira i da se tamo gdje treba automatski izmijeni. Po pitanju razgraničenja sa Hrvatskom stvari stoje malo bolje. A Bosna i Hercegovina ima identificirane granice sa Hrvatskom i te granice su uređene i potpisanim sporazumom između dvije zemlje. Nažalost, iz nekih politikantskih razloga, kako u jednoj, tako i drugoj zemlji, taj sporazum još uvijek nije ratificiran. Za ratifikaciju sporno je pitanje dva otoka u području Neuma, Veliki i Mali Školj. Ova dva otoka za Bosnu i Hercegovinu su važna zbog izlaska na otvoreno more. Iako je prema nalazima Instituta za pomorstvo iz Splita prilikom identifikacije granice utvrđeno da pripadaju Bosni i Hercegovini, Hrvatska je naknadno počela tvrditi drugačije. Iz Bosne i Hercegovine s druge strane osporava se granica na rijeci Uni kod Bosanske Kostajnice. S obzirom na potpisani sporazum, oba ova pitanja stručnjaci smatraju politikanstvom. Može se beskonačno odugovlačiti pitanje ratifikacije. Međutim, sporazum u sebi ima jedan članak koji kaže da se on primjenjuje od dana potpisivanja. Dakle, on živi u stvarnom životu, on postoji u realnom životu i on se primjenjuje. Granica sa Hrvatskom duga je 1101 km.